Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam i hvala vam što ste došli danas na tiskovnu konferenciju Kluba Hrvatskih suverenista vezano za cijene električne energije i plina i način na koji se formiraju. Naime, ova energetska kriza nas je primorala da malo pomnije se pozabavimo time na koji način se formiraju cijene na tržištu električne energije i plina, i ne samo u Hrvatskoj, nego i na razini cijele Europske unije. Jučer smo imali prilike čuti od regulatornih tijela kako Hrvatska proizvodi 91,2% električne energije koja je dovoljna, znači, za zadovoljenje velike većine potreba naše države, znači naše potrošnje. 91,2% mi proizvodimo u Hrvatskoj i u nuklearki Krško, koja se vodi u izvozu, ali u principu je to naša proizvodnja. Isto tako, preko 50% se proizvodi iz obnovljivih izvora. Neovisno o tome, cijena se formira na način da se za električnu energiju gleda Budimpeštanska burza i cijene na Budimpeštanskoj burzi, odnosno za plin se gledaju također cijene na stranim burzama. Cijene plina su počele divljati još 2021. godine, ove godine se to nastavilo i samo intenziviralo, i naši poduzetnici su se žalili već prošle godine na cijene plina. Sjetite se onog slučaja u Zagrebu i obrtnika koji su dobivali višestruko veće račune za plin, a već u proljeće ove godine velika većina poduzetnika je dobila 3 puta veće račune za električnu energiju. Zašto to u principu govorim? Zato što posljedično su sve cijene otišle gore. Naravno, kada ode energija, to je uzrok vala poskupljenja različitih proizvoda i u konačnici inflacije, koja vidimo da je negdje sada na 12% na mjesečnoj razini. S druge strane, znači, imamo proizvodnju koja o tom plinu uopće ne ovisi. Neovisno o tome, Europska unija ima pravila gdje onaj energent koji je najskuplji trenutno u stvari određuje finalnu cijenu električne energije, i evo da kažem to čisto narodski, znači, bez obzira što se preko 50% električne energije proizvodi u Hrvatskoj iz obnovljivih izvora, bez obzira što mi zajedno sa nuklearkom imamo dovoljno da podmirimo 91,2% domaće potrošnje, mi ukupnu električnu energiju plaćamo kao da se ona sva proizvodi od prirodnog plina, što definitivno nije slučaj. Kako to utječe na naše gospodarstvo, na konkurentnost, na životni standard, vidimo svaki dan, ne treba to previše ponavljati. I ono što mi kao Klub suverenista zajedno sa svim ostalim oporbenim klubovima predlažemo, to je da vlada temeljem članka 26 Zakona o energiji, koji je iskoristila u ovom slučaju kada je ministar Filipović naložio da sav domaći plin treba ostati ovdje u Hrvatskoj za podmirenje domaće potrošnje i potražnje, znači da temeljem istog članka se cijena prirodnog plina formira na cijeni proizvodnje domaćeg plina, kako bi očuvali životni standard naših građana, ali isto tako i konkurentnost naših poduzetnika. Vidjet ćemo sada na glasovanju kako će vladajući reagirati, hoće li to prihvatiti ili će to odbaciti, jer nemojmo zaboraviti da u ovoj velikoj pljački i malverzaciji koja se dogodila u INI se plin prodavao po 19, pa nešto malo manje od 20 eura za megavat sat, dok HEP kupuje po 211 eura za megavat sat plin dok puni podzemno skladište Okoli, i to je cijena koja ulazi u kalkulaciju, odnosno u onu metodologiju koje se HERA drži za izračun konačne cijene koja ide prema potrošačima. Krajnje je vrijeme da se počnemo ponašati kao suverena država koja ima
svog domaćeg plina za preko nekih 25, skoro 27%, unatoč tome što se u zadnjih 5 godina domaća proizvodnja prepolovila, znači imamo dovoljno svoga plina, ali bez obzira na to, regulator i dalje ne uzima u obzir cijenu koštanja i proizvodnu cijenu plina koja je ovdje za domaću proizvodnju, nego uzima burzovne cijene gdje ima ne samo ovih geopolitičkih utjecaja, nego i velikih špekulativnih elemenata koji tu cijenu u ovom trenutku dižu na razine koje nemaju apsolutno nikakve veze sa proizvodnom cijenom. Slično je i sa električnom energijom i krajnje je vrijeme da se to promijeni i da se cijena električne energije usuglasi sa onom cijenom koja je vezana uz cijenu koštanja proizvodnje ovdje iz obnovljivih izvora i u nuklearci Krško. Sve ostalo je ekstra profit koji trenutno proizvođači iz obnovljivih izvora zarađuju na račun svih nas potrošača. Evo, hvala, toliko od mene, imali pitanja?